O aktualnom stanju u pravosuđu u našoj zemlji razgovaram sa ministrom pravde Bosne i Hercegovine. Ministre Grubeša, evo, kakva je sudbina strukturalnog dijaloga, budući da vlast nije formirana ni na razini federalnoj kao ni na državnoj, a prijeko su potrebne reforme u pravosuđu? Prije svega, i ne znam zašto se toliko čeka kada su već izborni pobjednici odavno poznati i da bi se trebala vlast, ne danas nego jučer, trebala biti formirana, a samim time i strukturalni dijalog, koji mogu slobodno reći bosansko-hercegovačkoj javnosti, je možda grubo će zvučati, ali on je definitivno zamrov, jer mi smo imali samo prošle godine jedan sastanak i intenzivitet koji smo mi već ranije radili kroz strukturalni dijalog, a evo i to je možda sam dužan pojasniti, malo radi se o svim ministrima pravde sa državne razine, entitetske razine i distrikta Brčkoga, predsjednika Visokog sudskog tužiteljskog vijeća sa predstavnicima, odnosno direktoricom Europske komisije za Zapadni Balkan i ljudima iz Europske komisije koji rade na pravosuđu. Tako da je taj dijalog itekako potreban, a da ne govorimo o Bosni i Hercegovini kad kažemo riječ dijalog, koliko je potreban unutar nas samih. Spomenuli ste europske institucije. U proteklih 14 godina upravo su europske institucije uložile 97 milijuna maraka u reformu pravosuđa. Međutim, evo, potresaju nas posebice u posljednje vrijeme razne afere, pogotovo evo potkivanje. Smatrate li da je toliki novac uzalud potrošen? Prije svega moram reći hvala jedno veliko prijateljima iz Europske komisije što su donirali tako veliki novac, odnosno što su investirali u institucije bosansko-hercegovačkog pravosuđa vrlo zamašan iznos novca. S jedne strane, s druge strane ih pozivam da ne odustanu bez obzira na sve ove negativne trendove koje se događaju u bosansko-hercegovačkom pravosuđu, jer itekako je taj njihovo ulaganje polučilo puno pozitivnih rezultata i ja ću u doglednom vremenu i razgovarati sa predstavnicima Europske komisije koji se bave isključivo pravosuđem, da vidimo u kojem smjeru, kako oni razmišljaju, kako oni vide stanje u bosansko-hercegovačkom pravosuđu, u kojem smjeru će ići, šta će napisati gospodin Pribe u svom izvještaju. Znači, to su sve bitne činjenice koje će itekako utjecati na daljnji tijek reforme pravosuđa koji u Bosni i Hercegovini je započeo 2003. godine, kontinuirano traje. A svakako je još jedna od negativnih stvari kad govorimo o pravosuđu jesu slučajevi koji previše i predugo godina se nalaze u sudnicama. Najduži slučaj 27 godina, ratni zločin Uborak i Sutina, evo prije nekoliko dana je čak i obilježen taj zločin. Što je u stvari sa strategijom za procesuiranje ratnih zločina? Upravo ste recimo o tomu razgovarali na sastanku. Tako je, riječ strategija sama po sebi ne nosi nikakvu negativnu konotaciju. Ono što smo radili na revidiranoj strategiji za procesuiranje ratnih zločina, ne mi ministri, nego su radili eminentni stručnjaci iz toga područja, radi su ljudi iz tužiteljstva, radi su ljudi iz suda Bosne i Hercegovine, tako da ono, mislim da je to jedan dobar okvir u kojem bi se procesi za ratne zločine trebali dalje relaksirati unutar Bosne i Hercegovine, jer svima su ratni zločini jedna negativna konotacija iz naše ne tako davne prošlosti i mislim da bi taj dio naše nesretne prošlosti trebali što prije završiti, jer samo spominjanje predmeta ratnih zločina itekako budi i negativne emocije i kod žrtava, a na kraju krajeva mi imamo puno počinitelja koji su nedostupni bosansko-hercegovačkom pravosuđu i ne vidim razloga zašto bi se mi toliko grčevito borili za te predmete ako možemo na primjer te predmete ustupiti zemljama u kojima se pretpostavljamo da se nalaze osumnjičenici za ta ratna djela. I evo za kraj, dakle, brojne ankete pokazuju kako veliki broj građana u Bosni i Hercegovini nije zadovoljan rad našeg pravosuđa. Kako vi to komentirate? Pa to je vrlo jednostavno. Gledajte, u pravosuđu uvijek postoje dvije strane. I samim time 50% ljudi je na neki način nezadovoljno radom pravosuđa jer su svoj spor ili izgubili ili ga nisu dočekali do kraja. S te strane mi možemo samo institucijama apelirati na sve one koji rade u pravosuđu da se što više educiraju. Imamo centre za edukaciju sudaca i tužitelja da budu što pripremljeni za sva ova iskušenja koja se evo oko nas događaju. Mi unutar političkog sustava moramo raditi na donošenju zakonske regulative koja evo, ako želimo ići prema Europskoj uniji, usklađena sa Europskom direktivom. Ministre, hvala lijepa za ovaj razgovor. Hvala i vama.